Dame i gospodo, dozvolite vas pozdraviti na tiskovnoj konferenciji Fokusa. Danas ćemo govoriti o razvojnoj strategiji, ali osvrnut ćemo se i na takozvani plan reformi poreza u Hrvatskoj. Kad govorimo o strategiji razvitka Hrvatske, danas je na dnevnom redu sjednice Sabora, ali ja ću izreći ono što možda ipak treba naglasiti. Svaka strategija ima svoj cilj, a za ovu strategiju možemo reći samo jedno. Da se može primijeniti jedna izreka, operacija je uspjela, pacijent je umro. To znači, pokazatelji strategije naznačuju poboljšanje, ali popis stanovništva, a to je cilj strategije, pokazuje da imamo 413.000 ljudi manje u Hrvatskoj, što je gotovo desetina. Znači, cilj nije postignut. Nadamo se da neće biti takvih uspjeha još više, jer konačno ono što želimo je samo jedno. Da kroz standard ljudi i razvoj Hrvatske omogućimo da građani Hrvatske ostanu u Hrvatskoj. Međutim, više o tome, Davor Nađi, predsjednik stranke Fokus. Hvala. Dobro jutro još jednom. Pa kao i svaka strategija, i ova strategija na papiru izgleda lijepo, jel? Pa iako je danas na dnevnom redu zapravo pogled u prošlost na 2021. godinu, sada u 2023. smo već gotovo na trećini provedbe strategije, jer je ona zacrtana, dakle, za period i do 2030. a iduće dvije godine su nam izborne. Znači, u te iduće dvije godine se neće neka drama dogoditi. Treba imati na umu, dakle, da danas, da bi zapravo znali gdje idemo prema 2030. i danas trebamo pogledati gdje smo danas, jel? A krenimo redom. Dakle, imamo mirovinski sustav koji je zapravo krajnje neodrživ i koji da nema dodatnih uplata iz proračuna, zapravo mirovine bi bile izuzetno niske. Zdravstveni sustav vidimo da puca po šavima i zapravo u potpunosti ovisi o volji pojedinaca. Iz inozemstva, dakle, inozemnih privatnih investicija baš i nema, dok kad govorimo o priljevu novca iz EU fondova, tog novca dobivamo više ako smo loši, a ne ako smo bolji. Dakle, taj velik uspjeh u smislu toga da smo dobili puno novaca iz EU fondova je zapravo indikator toga da smo imali jako loše rezultate. Isto tako, dotaknimo se i porezne reforme. Dakle, porezni sustav nam je takav da jednostavno ne ohrabruje, ne privlači privatne investicije iz inozemstva jer je kompliciran. Ovo što je za sada vlada najavila opet ide u istom tom smjeru daljnjeg kompliciranja poreznog sustava, jer porez na dohodak, ukoliko će određivati svaka jedinica lokalne samouprave, dakle imamo ih preko 500, možemo samo si zamisliti kako bi nekom inozemnom investitoru koji želi investirati u Hrvatsku otvoriti nova radna mjesta, podići plaće, dakle koliko će to biti noćna mora snalaziti se u takvom poreznom sustavu. Tu je bitno naglasiti da mi kao stranka Fokus podržavamo ukidanje prireza, dakle naši gradonačelnici su prirez već ukidali, time smo dokazali da jesmo porezna rasterećenja, ali isto tako treba razmisliti o tome da jedinice lokalne samouprave se od nečeg moraju financirati, dakle mi smo u tom smislu jako centralizirana država, gotovo 90% sredstava ide prema centralnoj državi, dok jedinicama lokalne samouprave ostaje zapravo dosta malo, a sada se ide dalje u tom smjeru da se još slabi njihov financijski potencijal, to jest financijski kapacitet, i to baš u trenutku kada se trebaju koristiti EU fondovi i kada gradovi i općine trebaju imati novca za povlačenje tih sredstava, jer moraju imati iz čega financirati vlastitu komponentu. Time se sigurno ne ispunjava, dakle, još jedan od ciljeva strategije o kojoj će se danas govoriti, a to je demografska revitalizacija, jer zapravo to znači i manje razvoja Hrvatske, a još manje razvoja u onom ruralnom dijelu Hrvatske gdje zapravo su najviše jedinice lokalne samouprave nositelji razvoja, a ako neće imati fiskalni kapacitet za podići kvalitetu stanovanja tamo, dakle kvalitetu generalnog života, onda će naši ruralni predjeli postati, dakle, demografski još napušteniji.
Nadam se da će ipak vlada ubrzo promijeniti smjer, iako je to teško očekivati, dakle, s obzirom na dolazeće izbore, sada će se krenuti u običnu kupovinu glasova, a o daljnjim, dakle, pokušajima ispunjavanja ciljeva strategije će vjerojatno razmišljati neka buduća vlada u idućem mandatu. Hvala.